Poštovani učenici, pozdravljam vas sve na početku prve video lekcije nakon ponavljanja nastavnih sadržaja iz fizike u trećem razredu srednje škole. Današnja tema je opisivanje svojstava magneta i magnetskog polja. Autorica lekcije je Iva Papak. Sigurno ste svi vidjeli negdje neki magnet. Možete li se prisjetiti gdje? Vjerojatno u domu imate pokoji suvenir koji se pomoću magneta drži na vratima hladnjaka. Možda pomoću magneta lakše dolazite do spajalica iz kutijica. Velika vjerojatnost je da ste čuli za kompas iako koristite GPS na mobitelima. Ukoliko imate računalo, onda možda znate da je magnet važan dio vaših tvrdih diskova. A ako treba negdje nešto montirati, jednostavnije je ukoliko odvijač ima magnetski vrh. Magnet je naziv dobio u antičkoj Grčkoj prema gradu Magneziji u Maloj Aziji. Navodno je pojavu magnetizma prvi zamijetio pastir Magnus. Po predaji on je na sandalama imao željezne čavle, te dok je išao preko kamenja primijetio da mu to kamenje privlači sandale. To kamenje je bila rudača magnetit. Do 100. godine prije nove ere u Kini je bilo poznato da se magnetna igla usmjerava duž pravca sjever-jug i to je svojstvo korišteno u geomantiji ili umijeću feng shui, pravilnom postavljanju kuća, hramova, grobnica, cesta i drugih građevina. Kinezi su prvi koristili kompas u navigaciji tijekom putovanja. U Europi je u srednjem vijeku utvrđeno da željezo može postati magnetično ako se preko njega prelazi drugi magnetom. No, vjerovalo se i da češnjak poništava djelovanje magneta. Zato je brodskim navigatorima bilo zabranjeno jesti češnjak prije stupanja na dužnost. Vjerovanje koje je trajalo gotovo 500 godina opovrgnuo je Giambattista della Porta jednostavno natrljavši magnet češnjakom i pokazavši da magnet time nije izgubio svoja svojstva. Ova priča govori više nego dovoljno o stanju znanosti u srednjem vijeku. Magnete ste opisivali i u osnovnoj školi. Sjećate li se što su magneti? Magneti su tvari koje privlače materijale od željeza, kobalta, nikla i njihovih legura. Magneti mogu biti prirodni i umjetni. Prirodni magneti su najčešće željezne rude, na primjer magnetit, dok umjetni mogu biti permanentni magneti i elektromagneti. Permanentni magneti izrađuju se od posebnih željeznih legura s ciljem da trajno zadrže magnetska svojstva. Elektromagnet je zavojnica s jezgrom od mekog željeza, te se ponaša kao magnet samo u slučaju kad kroz zavojnicu teče struja. Svaki magnet sastoji se od dva pola, sjevernoga i južnog. Sjeverni magnetski pol obično označavamo slovom N, a južni slovom S. Što će se dogoditi ako magnet prepolovimo? Pogledajmo video pokusa kako biste provjerili svoj odgovor. Uočili smo da svaki magnet ima uvijek i sjeverni i južni pol. Nije moguće razdvojiti magnetske polove jednog magneta. Magnetski monopoli ne postoje. Pokušajte o tome naći više informacija na internetu. Pogledajmo na animaciji kako međudjeluju dva magneta. Svaki magnet ima sjeverni i južni pol. Ako približimo dva magneta tako da su sjeverni pol jednog magneta i južni pol drugog magneta usmjereni jedno prema drugom, ova dva magneta će se međusobno privući. Njihovo međudjelovanje je privlačno. Ako približavamo dva magneta tako da su njihovi sjeverni polovi ili južni polovi usmjereni jedno prema drugom, oni će se međusobno odbijati. Što ste uočili u animaciji? Između magneta djeluje magnetska sila. Ta sila je između istoimenih polova odbojna, a između južnog pola jednog magneta i sjevernog pola drugog magneta privlačna.
Djelovanje magneta opisujemo s pomoću magnetskog polja. Pritom smjer magnetskog polja u nekoj točki možemo odrediti s pomoću male magnetne igle, odnosno probnog magneta. Magnetsko polje označavamo velikim slovom B, a izražavamo ga u mjernim jedinicama Tesla. Dogovor fizičara je da se smjer magnetskog polja u nekoj točki definira tako da u tu točku stavimo jedan probni magnet. Smjer magnetskog polja u toj točki odgovara smjeru koji pokazuje sjeverni pol probnog magneta. Magnetsko polje opisujemo s pomoću magnetskih silnica. Pogledajmo kako izgledaju silnice magnetskog polja. Postavimo kompas ili malu probnu magnetsku iglu u blizinu sjevernog pola magneta. Nakon što se magnetska igla usmjerila, pomaknemo malo kompas u smjeru u kojem magnetska igla pokazuje njezin sjeverni pol. Nastavimo tako pomicati kompas prema južnom polu magneta. Slijedeći trag, odnosno točke u kojima se nalazio kompas i povezujući ih linijom, odredili smo jednu magnetsku silnicu. Primijetite da je smjer magnetske silnice od sjevernog prema južnom magnetskom polu. Eksperimentalni postav na ovom videozapisu omogućit će nam da predočimo silnice magnetskog polja ravnog magneta u tri dimenzije. Na prozirne plastične ploče postavljene su magnetske igle koje će se umetanjem magneta okrenuti u smjeru silnica magnetskog polja magneta. Vidimo oblik silnica magnetskog polja ravnog magneta. Silnice izlaze iz sjevernog pola i ulaze u južni pol magneta. Magnetske silnice su zatvorene krivulje i unutar magneta imaju smjer od južnog prema sjevernom magnetskom polju. Uočite da se za razliku od silnica električnog polja, koje se šire radijalno, silnice magnetskog polja vrtlože. Na slici je prikazano magnetsko polje ravnog magneta s pomoću magnetskih silnica. Sličnim eksperimentalnim postupkom možemo zorno prikazati magnetsko polje dvaju ravnih magneta okrenuti suprotnim polovima jedan prema drugom, kao i magnetsko polje dvaju ravnih magneta okrenutih istim polovima jedan prema drugom. Smjer magnetskog polja u nekoj točki je u smjeru tangente na silnicu u toj točki. Gustoća magnetskih silnica pokazuje jakost magnetskog polja. Što je veća gustoća silnica na nekome mjestu, magnetsko je polje na tome mjestu većeg iznosa. Naš planet Zemlja ima svojstva magneta. To znamo zato što vidimo da se magnetska igla kompasa uvijek okreće u pravcu sjever-jug. Magnetska svojstva Zemlje uzrokuju struje rastavljenog željeza u njenoj jezgri. Sjeverni magnetski pol trenutno se nalazi u blizini južnog geografskog pola, a južni magnetski pol u blizini sjevernog geografskog pola. Pravac koji spaja magnetske polove je nagnut pod kutom od 11,3 stupnjeva u odnosu na os rotacije, to jest na pravac koji spaja geografske polove. Pretpostavlja se da magnetski polovi Zemlje zamijene svoja mjesta svakih pola milijuna godina. Magnetski tok je skup magnetskih silnica koje prolaze kroz neku plohu. Ako su silnice magnetskog polja okomite na površinu, magnetski tok se računa po formuli φ jednako B puta S. U toj formuli φ označava magnetski tok, B magnetsko polje, a S površinu plohe kroz koju prolaze silnice magnetskog polja. Mjerna jedinica magnetskog toka je Weber, odnosno Tesla metar kvadrat. Ako silnice magnetskog polja na površinu S ne upadaju okomito, nego pod nekim kutem φ, magnetski tok je jednak umnošku magnetskog polja B i projekcije površine na koju silnice magnetskog polja upadaju okomito. Pritom je φ kut između vektora magnetskog polja i vektora površine koji je okomit na plohu, a iznosom jednak ploštini površine plohe. Pišemo φ jednako B puta S puta kosinus φ. Ako je kut φ jednak 0 stupnjeva, magnetski tok jednak je umnošku magnetskog polja i površine. Ako je φ jednako 90 stupnjeva, magnetski tok je 0 Webera, jer u ovom slučaju silnice magnetskog polja ne sijeku površinu S. Primijenimo ono što smo do sada razmatrali na jednom primjeru i zadacima. Imamo dvije metalne šipke identičnog izgleda. Jedna od njih je magnet, a druga je šipka od željeza.
Obrazložite kako eksperimentom utvrditi koja je šipka magnet. Riješite problem za dva slučaja. Pod A, dopuštena je uporaba magnetne igle i pod B, dopuštena je uporaba samo tih metalnih šipki. Zaustavite video i pokušajte riješiti primjer sami. Rješenje pod A. Isti pol magnetske igle približavamo jednom i drugom kraju šipki. Ako se među djelovanje igle i šipke u ta dva slučaja razlikuje, šipka je magnet. Ako se ne razlikuje, šipka je nemagnetizirano željezo. Rješenje pod B. Jednu šipku polegnemo na stol, a drugom se jednim njenim krajem prevlači preko prve šipke. Ako se pritom mijenja sila, znači da je magnet na stolu, a u ruci željezna šipka. A ako je sila stalna, onda na stolu leži željezo, a u ruci je magnet. Naime, ako u ruci držimo magnet, njegov kraj je jedan od polova, te se sila tijekom prevlačenja po šipki na stolu ne mijenja. Ako pak na stolu leži šipka koja je magnet, onda je privlačenje željeza i magneta najjače na polovima, a najslabije na sredini magneta, te će prevlačenjem željezne šipke po magnetu sila biti najjača kad je prevlačimo na krajevima, a najmanja kad je na sredini. Na ljetnom roku državne mature 2014. godine zadan je sljedeći zadatak. Ravni se magnet razdijeli na dva jednaka dijela. Koji od ponuđenih crteža točno prikazuje dijeljenje magneta? Zaustavite video i samostalno riješite zadatak. Rješenje. Obzirom na to da dijeljenje magneta dobijemo dva magneta, od kojih svaki ima sjeverni i južni pol, točan odgovor je pod C. Na slici A vidimo gornji magnet koji ima dva sjeverna pola označena slovom N, a na slici B vidimo da donji magnet ima dva južna pola označena slovom S. Na jesenskom roku državne mature 2017. godine zadan je sljedeći zadatak. Štapičasti magnet razdijelimo u dva dijela i postavimo ih blizu jedan drugomu kao što je prikazano na slici. Koja od navedenih tvrdnji točna? Pod A, između dvaju razdvojenih dijelova magneta postoji privlačna magnetska sila. Pod B, između dvaju razdvojenih dijelova magneta postoji odbojna magnetska sila. I pod C, između dvaju razdvojenih dijelova magneta ne postoji magnetska sila. Zaustavite video i zadatak riješite sami. Rješenje. Ukoliko se prisjetite pokusa, uočili ste da su jedan prema drugom okrenuti južni pol desnog magneta i sjeverni pol lijevog magneta. Između različitih polova magneta javlja se privlačna sila. Dakle, točan odgovor je pod A. Sljedeći primjer. Dvije plohe jednake površine postavljene su u homogeno magnetsko polje. Prva ploha zatvara kut alfa s magnetskim poljem, a druga je ploha okomita na magnetsko polje. Kroz koju plohu prolazi veći magnetski tok? Veći magnetski tok prolazi kroz plohu koja je okomita na silnice magnetskog polja. Magnetski tok kroz plohu koja zatvara kut alfa sa silnicama magnetskog polja manja je kosinus alfa puta. I za kraj jedan problemski zadatak. Pogledajte video prikaz pokusa. Procijenite rad potreban da se dva prstenasta magneta s video prikaza, okrenuta jedan prema drugom s istoimenim magnetskim polovima, dovedu iz beskonačnosti na međusobni razmak od 1 cm. Svoja rješenja možete komentirati sa svojim nastavnicima. Toliko u današnjoj video lekciji. Pozdrav svima!